Pozdrav svim gledateljima emisije Sport nedjeljom. Ovdje iz ove prekrasne dvorane Krešimira Ćosića u Zadru, gdje se održava četvrti košarkaški Masters veterana. Ovdje se okupilo uistinu puno ekipa, preko 40, koji su došli pokazati kako i po stare dane znaju igrati košarku. Mi smo uhvatili živuću košarkašku legendu Zadra, Giuseppe Pina Đerđu. On, nažalost, nije mogao igrati na ovom turniru radi ozljede. Da, na posljednjim treninzima pao sam i povrijedio sam, da kažem, ovaj modeli, kuk praktički sam povrijedio, tako da ne mogu igrati. Imam ovaj hematom, pa dok to ne prođe, apsolutno ne mogu biti aktivan u ovom trenutku. Ali vidjeli smo na svim utakmicama, bodrite veterane Zadra koji su se okupili po prvi puta nakon 8 godina. Je, mislim, meni je drago da su svi na okupu. Svatko na neki način može se predstaviti na svoj način. Koliko je bio aktivan u ovih zadnjih posljednjih godina, vidite sami da su malo prespori, malo preteški da bi pokazali ono što mogu pokazati. A jasno, zub vremena je zub vremena i učinio svoje. Evo, kad ste već tu, da vas i upitamo kako vidite aktualno stanje u hrvatskoj košarci. Nekako se probudile sredine poput Splita, ali Zadar se još nije vratio tamo gdje i pripada. Mislim, kad se govori da se probudio košarkaški grad Split, daleko je Split i Zadar od, da kažem, najslavnijih i najboljih dana, kada su praktički Split, a isto tako mi u Zadru, harali Evropom, igrali sa najboljim europskim i svjetskim momčadima, a danas mi igramo međusobno protiv Zaboka, protiv Alkara i da ne nabrajam sve ostale koje igraju. To nije domet tih košarkaških sredina, mislim da je čak ponižavajuće u kojoj smo razini košarkaškom u ovom trenutku i mislim da se ne bi smjeli zadovoljiti sa ovim košarkaškim stanjem u ovom trenutku. Da pače, alarmantno je. A mi već u samom Hrvatskoj, već četvrt stoljeća nismo stali na postolje. I dalje govorimo kako se vraća košarka u Hrvatsku, međutim, rezultati demantiraju. Dokle god mi ne budemo svoj lijek u medalju, mi smo daleko, daleko od povratka i da bih rekao, eto, mi u Hrvatskoj igramo vrhunsku košarku. Apsolutno nije istina. A što će donosi budućnost, to ćemo vidjeti. Stalno govorimo, imamo i zaista imamo sjajne talente, ali oni, kada igraju za hrvatsku reprezentaciju, ne pružaju ono što pružaju. Dobro, što mislite, što bi se trebalo dogoditi da se košarkaški klub Zadar vrati na stare stare? Pa, zadarski košarkaški klub, najprije kompletan menadžment treba mijenjati. Dovodili smo trenere i igrače koji apsolutno nemaju kvalitet da mogu voditi jedan ozbiljan klub, a kamoli Zadar. Prema tome, tu su greške nevjerovatne. A isto tako u kadetima i juniorima, gdje smo prije bili najjači i uvijek na neki način iznjedrili odlične košarkaške igrače i van serijske košarkaše. Evo, u posljednjih 8 godina samo možemo analizirati. Ispali smo iz ABA lige i svih ostalih 7 godina spašavamo se posljednjom utakmice od ispadanja. Pa šta hoćete gore od toga? Evo, CDVita se nekako, spomenuli ste da bi se trebala promijeniti cijela uprava, a košarkaški klub CDVita se nekako nameće kao paradigma kako bi u biti trebao biti upravljan jedan košarkaški klub. Jasno, Emil Tedeski, on svojim kapitalom je ušao u CDVitu, trudi se, napravio je bar koliko toliko jedan kvalitetan klub, nije još na najvišoj razini mogućoj, a mogu daleko puno više napraviti ako budu izabrali prave ljude da vode taj njegov klub, jer mislim da imaju dovoljno financijski potencijal da se ravnopravno nose sa svim europskim momčadima. Kada to bude, ja ću skinuti kapu. Za razliku onda od klubskog natjecanja, čini nam se da reprezentacija, hrvatska reprezentacija je na nekom dobrom putu. Na dobrom putu je, samo dok god ne osvojimo medalju, nismo na dobrom putu, a to je predugo, to je četvrt stoljeća. I što biste možda savjetovali predsjedniku Stojku Vrankoviću? Da, ako je pametan i mudar, da oko sebe i da izabere kvalitetne ljude, oni koji su stvarali hrvatsku i jugoslavensku košarku, a ne koje kakve košarkaške imitatore. Eto, hvala vam puno. A nas ovdje na Višnjiku očekuje još uzbudljiva završnica, a vjerujem da i vas gore u Zagrebu očekuju uzbudljive minute ostatka emisije Sporta nedjeljom. Pozdrav iz Zadra.